Dobrodošli na Jezikomat kanal na kojem rješavate svoje jezične dvojbe. Piše li se slijedeći ili sljedeći? Obje su riječi pravilne, dakle pravilno pišemo i slijedeći i sljedeći, međutim razlika je u značenju. Riječ sljedeći, koja se piše sa je, jest pridjev i dolazi ispred imenice. Na primjer, pravilno ćemo reći i napisati sljedeći put, sljedeći dan, sljedeći tjedan, sljedeća godina. Kada čekamo na redu, onda ono što uvijek očekujemo jest poziv neka uđe sljedeći. Riječ slijedeći jest glagolski prilog i različito se piše od pridjeva sljedeći. Piše se sa ije, slijedeći. U vezi je s glagolom i označava okolnosti glagolske radnje. Pa je pravilno napisati i reći: slijedeći nečiji trag došli smo do odredišta. Dobar je i primjer slijedeći svjetlo, sigurno sam stigao do kuće. Slično kao slijedeći i sljedeći razlikujemo i prijeteći i prijeteći, svijetleći i svjetleći. Dakle, rečenica će pravilno glasiti. Na primjer, primio sam prijeteće pismo. To će značiti da je riječ o pridjevu, a prijeteći nekome nešto je učinio, onda će biti riječ o glagolskom prilogu i riječ ćemo pisati sa ije. Slično i u primjeru svijetleći i svjetleći. Pravilno je svjetleći meci, a svijetleći put pokazivao mi je pravilan smjer. Razlikujemo upotrebu, značenje i pravilno pisanje riječi sljedeći i slijedeći. Hvala vam na gledanju i pratite nas i dalje. Učite hrvatski jezik i uživajte u njegovoj upotrebi. Pozdrav!